jedan pokazni primjer kako bi trebalo srediti, urediti, opremiti i investirati u nautičku luku, u luku nautičkog turizma u Hrvatskoj. Predviđeni su vezovi za luksuzne jahte, za brodove do 30 metara, pa čak i za brodove do 50 metara. Mislim da ovo sve što se dogodilo ovdje u Maslenici povisuje standard i kriterije uopće za Šoltu, koja ima zaista, ja mislim, divne perspektive što se turizma tiče. Ovo je sastavni dio elitnog turizma. Znači da Maslenica i tog Šolta je dobila dvije zvjezdice više nego što je imala do sada. Zbirno je neki 14 milijuna eura sada ovdje leži. To mislimo da nije ni kraj, zato što je tvrtka HL Dvorac zainteresirana za daljnje razvijanje i ulaganje u turizam otoka Šolte. Ovo je objekt visoke kvalitete i sigurno da će potencijalno tržište ovdje biti onih klijenata, kupaca, turista visoke platežne moći. Ova investicija puno znači za ovo realno malo mjesto. Nautički turizam dobio je novih 50 vezova. Pa evo, mislim da ovaj otok može biti sretan da ima ovako kvalitetnog investitora koji je uložio toliko novca na ovaj otok. Ovo će sigurno doprinijeti boljem razvoju turizma, većem posjeti gostiju, a onda samim time i nova radna mjesta za stanovnike. Ovo je sad jedno veliko poticaj za cijelu luku. Očekujemo nekih 5000 uplovljavanja ove godine, što je nekih 25000, ajmo reći, procijenjenih gostiju, ako se uzme da svaki brod nosi sa sobom 4 do 5 gostiju u prosjeku. Što će donijeti otoku je da će se produžiti sezona kao prvo, a kao drugo da će Maslenica biti primorana radi ovih novih gostiju isto podignuti nivo svoje usluge. Mislim da je to dobro za cijelo mjesto i da će cijelo mjesto jednostavno s ovom marinom narasti. I ona je veliki zamah, pomoć, vjetar u jedra i mislim da ćemo zajedriti i da ćemo ići mirnim kursom naprijed.